pratimo, dakle, pratimo na način prvo da se ne miješamo. To je poruka broj jedan. Dakle, svi unutarstranački procesi u bilo kojoj stranci u Hrvatskoj trebaju biti unutarstranački procesi. Mi smo nakon dobivenih izbora 17. travnja, nakon formiranja vlade 17. svibnja, nakon dobivenih izbora 9. lipnja, trećeg mandata, 50% mandata za Europski parlament, 13. srpnja imali unutarstranačke izbore. Proveli smo ih na način da smo radili kampanju kao da smo imali po 10 protukandidata, a cijeli tim je ostao isti. I dobili smo ogromnu veliku podršku naših članica i članova. Domovinski pokret se odlučio da ima svoje izbore na drugi način. Ne on sistem, jedan čovjek, jedan glas, kao što ima HDZ zadnjih nekoliko godina, nego sistemom izaslanika, to će on imati na svom saboru u subotu, pričekajemo rezultate, pustimo ljude da vode svoju kampanju, pa ćemo nakon toga komentirati. Dobro, ali s obzirom da je Domovinski pokret u pregovore ulazio sa postocima i govorio koliko imaju zastupnika i na temelju toga traži određeni broj ministarstava, ako taj broj padne, je li za očekivati da i ostanu bez nekih pozicija koje su dobili? Pustimo mi njih da završi svoje izbore. Ovo je vaš zadatak, ne njihov. To je vaše pitanje, ovo je moj odgovor.